Poštovane kolegice i kolege novinari, dame i gospodo, prije svega dobar dan i hvala na odazivu. Dopis koji sam vam malo prije podijelila i koji ću javno objaviti uputila sam svim sucima Vrhovnog suda, svim članovima Državnog sudbenog vijeća i glavnoj državnoj odvjetnici. Pozvala sam ih da podnesu neopozive ostavke, a zbog opće društvene nepravde koju su oni svojim radom i neradom prouzročili. Slučaj kornatske tragedije u kojoj 12 vatrogasaca izgubi život, jedan mladi čovjek postaje osoba s trajnim teškim invaliditetom, a pravosuđe 13 godina mrcvari gospodina Dražena Slavicu, da bi na kraju rezultat bio ništa. Niti znamo tko je kriv, niti obitelji znaju istinu. Hrvatsko pravosuđe je servis moćnih struktura u Hrvatskoj, ono je selektivno, a na slučaju protuzakonite fešte u Splitu smo vidjeli i duhovno intelektualnu razinu našeg pravosuđa. Tu su i slučajevi suca Turudića, slučaja Nambudo i druge već poznate anomalije hrvatskog pravosuđa. Neke od njih opisala sam i u predmetnom dopisu. Društvo u kojem pravosuđe ne obavlja savjesno svoje zadaće je društvo u kojem se ne znaju pravila. A takvo društvo ubija kreativnost, demotivira marljivost i rad, motivira gramzljivost i zlouporabe i stvara opću društvenu depresiju. Pretpostavljam da ću sada doživjeti sljedeće. Vjerojatno će naručeni korumpirani mainstream mediji ovaj poziv izvrgnuti ruglu i podsmijehu ili ga potpuno ignorirati. Međutim, ovdje hoću naglasiti da moje svakodnevno djelovanje te ukazivanje na greške sustava ima itekako jasnu viziju, a to je stvaranje kritične mase za dubinske promjene koje se u Hrvatskoj imaju dogoditi. Hrvatski građani imaju pravo, kao i svi drugi narodi Europske unije, na jednakost pred zakonom i zakonsku zaštitu. Od tih zahtjeva odustati neću. A svakodnevna potpora koju doživljavam od običnih ljudi mi dokazuje da sam na ispravnom putu. Dokaz je i pokušaj potpune medijske izolacije moga rada od mainstream medija u Hrvatskoj, ali kao što znamo i to ćemo prebroditi. Nikada se u povijesti istina nije dala zatočiti. Te tako ni moje prozivanje i pozivanje na istinu neće ostati bez reakcije hrvatskih građana. Molim vas, usrdno vas molim, da predmetni dopis objavite u cijelosti u svojim medijima.